يا من شغلته الأبواب بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مغتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan wa tamassak fi Qur'ana in anta habaka Allahu ikraman. Studio Sabil. Taqruqni al-hawadith fi mashidi wa qad afana al-shabab wa la na'udi wa ma adri ayunjiduni qasidi. Allah dželle šanuhu kaže: Allah, on je jedan, drugog Boga osim njega nema, zaista će vas on sakupiti na sudnjem danu u kog sumnje nema. Nije dobročinstvo okretati vaša lica prema istoku ili zapadu, nego je dobročinstvo dobro vjerovati u Allaha Đelešanuhu i budući svijet. Jedne prilike nam je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a mi smo između sebe govorili. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao: o čemu to govorite? A mi odgovorili: govorimo o sudnjem danu. Pa je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista sudnji dan neće nastupiti dok ne vidite 10 velikih znakova. Pa je spomenuo duhan, dim, deđal, životinju koja će izići iz zemlje, izlazak sunca sa zapada, silazak Isa, sina Marijemina, Ja'đuđ i Ma'đuđ i 3 velike depresije tla ili ulegnuća tla na istoku, na zapadu i na arabijskom poluotoku. Kaže Allah dželle šanuhu: "Kul asa an yakuna qariba." Reci: zaista je on blizu. "Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi." To će biti na dan kada vas on pozove, pa ćete se vi njemu odazvati. "Wa tadhunnuna in labistum illa qalila." I mislite da niste proveli iz malo vremena od kako ste umrli. Iz serijala predavanja na temu Imanski šarti predstavljamo audio izdanje Vjerovanje u sudnji dan, peti imanski šart, predavač dr. Zuhdija Adilović. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Draga braćo, cijenjene sestre, dragi vjernici i vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas ćemo govoriti o petom temelju islamskog vjerovanja, o vjerovanju u budući svijet. Naime, pod vjerovanjem u budući svijet mislimo na čvrsto vjerovanje u sve ono o čemu nas je obavijestio Allah dželle šanuhu u svojoj knjizi ili poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnim hadisima, a što će se desiti nakon naše smrti, počevši od kaburskog ispita, uživanja i patnje u kaburu, zatim proživljenja, sakupljanja svih ljudi na jedno mjesto radi obračuna, vaganja dijela i čitanje onoga što je zapisano o njima, zatim sami obračun, vrelo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, sirat čuprija preko džehennema koji će prijeći svi, zatim šefaat za uzimanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme za ostale ljude, zatim džennet i sve što je u njemu pripremljeno vjernicima, džehennem i što je u njemu pripremljeno za nevjernike i sve što se spominje od detalja po tim pitanjima u ajetima i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Naime, braćo i sestre, interesantno je primijetiti da Kur'an i Kerim daje veoma veliku važnost
ovom temelju imana. Naime, odmah nakon prvog temelja, vjerovanje u Allaha Želešanuhu, po važnosti dolazi ovaj temelj imana, vjerovanje u budući svijet. Zato Kur'an i Kerim posebnu pažnju daje upravo ovom temelju imana i počesto ga poredi sa vjerovanjem u Allaha Đelešanuhu. Dakle, Allah Đelešanuhu veže vjeru u njega sa vjerom u budući svijet. Allah Đelešanuhu kaže وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ Dobročinstvo je vjerovati u Allaha i budući svijet. U drugom ajetu stoji مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ الصَّالِحًا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ A onaj koji bude vjerovao u Allaha Đelešanuhu i budući svijet i bude dobra djela činio, oni će biti nagrađeni kod gospodara svoga i oni neće tugovati niti će strahovati. Mnogo je ajeti kerima u kojima se spominje vjerovanje u Allaha Đelešanuhu, a odmah nakon toga vjerovanje u budući svijet. Isto tako, dokaz važnosti ovog temelja imana jeste činjenica da Kur'an neobičajeno mnogo spominje upravo ovaj temelj imana na gotovo svakoj stranici Kur'an i Kerima. Zatim, sljedeća od činjenica koja ukazuju na posebnu važnost ovog temelja imana jeste i to da Allah Đelešanuhu u Kur'an i Kerimu budući svijet, ahiret, naziva sa mnogobrojnim imenima. Tako Allah Đelešanuhu naziva budući svijet El-Qiyama, dakle dan ustanka iz kaburova, Es-Sa'a, odlučujući moment, El-Ahira, drugi svijet, Jevmud-Din, dan vjere, Jevmul-Hisab, dan obračuna, Jevmul-Feth, dan pobjede, normalno za mnoge će to biti pobjeda, Jevmul-Talaq, dan susreta, Jevmul-Džem', dan sakupljanja, Jevmul-Tagabun, dan u kome će drugi biti opet na gubitku, Jevm al-Hurud, dan vječnosti, Jevm al-Huruđ, dan izlaska, Jevm al-Hasra, dan kajanja, Jevm al-Tanad, dan dozivanja, pozivanja u pomoć, zatim al-Azife, strašni krik, zvuk, al-Tamme, strašan događaj, al-Saha, wal-Haqa, al-Gashije, al-Waqi'a i tako dalje. Sve su to vidovi posebnog isticanja značaja ovog temelja imana u Kur'ani Kerimu. Normalno, ovako važno mjesto ovaj temelj imana ima iz sljedećih razloga. Prije svega zbog toga što je vjera u Allaha Đelešanuhu nemoguća bez čvrstog ubjeđenja u preživljenje poslije smrti. Dakle, svi propisi i sva koncepcija Islama ne bi imala smisla da nije ovog temelja imana. Zato ćete naći da je velika razlika između dva čovjeka u životu na ovome svijetu. Jednoga koji vjeruje u sve ovo o čemu govorimo, a pogotovo u budući svijet, vjeruje u postojanje dženneta i džehennema, u obračun pred Allahom Đelešanuhu, u nagradu i kaznu, i drugog koji u to sve uopće ne vjeruje. Drugog koji ne smatra da će se poslije ljudske smrti bilo šta dešavati, da ljudska djela imaju bilo kakvu vrijednost poslije njegove smrti i tako dalje. Zasigurno je da će ovaj drugi koji ne vjeruje u sve to provoditi svoj život na ovome svijetu onako kako mu diktiraju njegovi prohtjevi i njegove strasti. Ako više ništa poslije ovoga života nema, onda je sva mudrost, sva svrha života na ovome svijetu udovoljiti svojim potrebama, svojim strastima, svojim željama, svojim emocijama i ustrajati na tom putu, jer što je tu je ovo života što je na ovome svijetu i više ništa nema. Normalno da će takva osoba u cilju postizanja svojih želja, odnosno udovoljavanja svojim strastima, biti na štetu društva u kome živi i da neće uvažavati pravila i ostalo kao što vidimo kod mnogog broja ljudi. Za razliku od drugog koji će sigurno u životu na ovome svijetu biti potpuno drugačiji, biti umjeren, dakle, gledat će da zadovolji Allahu Đelešanuhu kako bi stekao nagradu na onom svijetu, smatrajući da je ovaj svijet prolazan, da je užitak na njemu isto tako beznačajan u odnosu na užitak koji čeka tamo, koji će biti vječan i koji će biti daleko bolji i daleko efikasniji. Zato će paziti u svakom svom koraku da udovolji propisima Allaha Đelešanuhu i na takav način će biti koristan član zajednice u kojoj živi, jer je Allah Đelešanuhu propisao sve što koristi ljudima. Allah Đelešanuhu kaže wal waznu yawma idin al-haq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Zaista će vaganje, mjerenje tog dana biti istinito, pravedno,
pa onaj čija dobra djela prevagnu, on će biti pobjednik, odnosno takvi će biti pobjednici. ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا باياتنا يظلمون. A oni čija dobra djela ne prevagnu, nego nažalost loša, oni će propasti na budućem svijetu i shvatiti da su sami sebe upropastili zbog toga što su bili nepravedni prema Allahovim dželešanuhu znakovima. Allah dželešanuhu na ovu razliku između dva koncepta života dvojice ljudi upućuje i u Kur'anu. Pa kaže: "Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'am al-miskin." Jesi li ti vidio onoga koji niječe vjeru? To je onaj koji odbija jetima i koji ne nastoji da pomogne slaba i siromaha. Dakle, Allah dželle šanuhu u Kur'anu ukazuje na direktan utjecaj vjere, vjerovanja, imana, pogotovo budući svijet, na život čovjeka i njegovo ponašanje na ovom svijetu. Onaj koji vjeruje u Allaha dželle šanuhu zna da je dužan, da ga Allah duži da pomogne siromaha, da nahrani gladna, pogotovo jetima, i on će to raditi i činiti. A ovaj drugi nema te svijesti i zasigurno neće imati osjećaja i u većini slučajeva će se ponašati ovako kako to Allah dželle šanuhu za njega u Kur'anu kaže. S druge strane, govoreći o imanu, mu'minu, vjerniku, Allah dželle šanuhu kaže: "Innema ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Zaista Allahove kuće, džamije, grade oni koji vjeruju u Allaha i budući svijet i koji namaz obavljaju i zekat davaju i koji se nikog drugog osim Allaha ne boje, pa vjerovatno će oni biti na pravom putu, odnosno Allah dželle šanuhu će takve uputiti i podržati na pravom putu. Uticaj dakle vjere u budući svijet na život čovjeka na ovom svijetu je jasan i vidan, i taj moment, taj motiv, to saznanje, ta svijest o tome da ćemo polagati račun za svaki korak u svome životu na ovome svijetu jeste snaga, motivacija koja je nezamjenjiva. Dakle, ne možemo ništa drugo ostaviti na to mjesto pa da ima isti efekat, da čovjeka tjera da bude dobar, da ga spriječava u zlu i tako dalje. Allah dželle šanuhu kaže u drugom ajetu: "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu." Ti nećeš naći ljude koji vjeruju u Allaha i budući svijet da mogu prijateljevati, da mogu voliti one koji se suprotstavljaju Allahu i njegovom poslaniku. To su dakle dva svijeta, različita svijeta i suprotna. Onaj koji iskreno vjeruje u Allaha dželle šanuhu i budući svijet ne može pokloniti svoju ljubav, svoju prisnu pažnju onome koji je otvoreni neprijatelj Allaha i njegovog poslanika. Sljedeći razlog važnosti i zastupljenosti ovog temelja imana u Kur'anu Kerimu više nego ostalih jeste vjerovatno i činjenica da su ljudi skloni zaboravu na smrt, na ahiret, na budući svijet. Živeći na ovom svijetu pod raznim obavezama, jel tako, pokušavajući da obezbjede sve što im je potrebno, ljudi se jednostavno uvedu u tu kolotečinu i svijest o budućem svijetu slabi i nestaje. Zato jeste Allah dželle šanuhu propisao namaz 5 puta dnevno, da se stalno vraćamo toj svijesti, tom ubjeđenju, toj snazi, toj motivaciji koja će nas održati u hajru, u dobru, i koja će od nas načiniti pozitivne članove društva u kojim živimo. Allah dželle šanuhu kaže: "Ja ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil." O vjernici, šta je to s vama kada se pozovete da krenete u boj na Allahovom putu, vi to teško doživljavate ili sporo se odazivate? Zar ste zadovoljni sa ovodunjaličkim prolaznim užicima u odnosu na ahiretski? Jer zaista ovaj dunjalički život jeste samo prolazan i on je beznačajan u odnosu na ahiretska uživanja. Sljedeći od razloga velike važnosti ovog temelja imana i zastupljenosti u Kur'anu Kerimu jeste i činjenica da mnogi ljudi ne vjeruju u budući svijet.
odnosno da je mnogo ljudi koji lakše svojim razumom prihvataju ostale temelje imana, ali kada je u pitanju vjera u budući svijet, onda to nekako teže ide. Zato Allah dželle šanuhu na više mjesta u Kur'anu iznosi dokaze o budućem svijetu, o tome da će se desiti sve to o čemu se govori u Kur'anu Kerimu od dešavanja posle smrti čovjeka. Allah dželle šanuhu kaže: Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawm al-qiyamati la rayba fih. Allah, on je jedan, drugog boga osim njega nema, zaista će vas on sakupiti na sudnjem danu u kog sumnje nema. Pogledajte kako kategorički potvrdne rečenice Allah dželle šanuhu izriče po ovom pitanju. Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal-maghrib, walakin al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir. Već smo citirali dio ovog ajeta: nije dobročinstvo okretati vaša lica prema istoku ili zapadu, nego je dobročinstvo dobro vjerovati u Allaha dželle šanuhu i budući svijet. Mnogo je ajeta na ovu temu koji jednostavno otklanjaju svaku sumnju vjernika koji Kur'an čita, koji se druži sa Kur'anom, u postojanje budućeg svijeta, i sve te eventualne upite, sumnje koje se nameću možda pojedinima čiji je iman slab ili koji nisu spoznali sve ove detalje, Allah dželle šanuhu u Kur'anu sa ovim ajetima odbija i demantuje. Allah dželle šanuhu kaže o onima koji negiraju i sumnjaju postojanje budućeg svijeta: Za'ama alladine kafaru an lan yub'athu kul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Oni koji ne vjeruju tvrde da neće biti proživljeni. Reci: naprotiv, tako mi gospodara moga, svi ćete vi biti proživljeni i obaviješteni o onome što ste činili, a to je u istinu za Allaha lahko. Ovdje je interesantno spomenuti da oni koji niječu postojanje budućeg svijeta zato ne mogu donijeti nikakav validan, valjan argument, jer je pitanje budućeg svijeta isključivo pitanje gajba, metafizike, nepoznatog, onog do čeg ljudski razum sam ne može doći, nego jednostavno pitanje objavi. I ako čovjek vjeruje u Allaha dželle šanuhu, automatski podrazumijeva se dakle da mora vjerovati u sve ono o čemu ga Allah dželle šanuhu, svemogući, sveznajući i svemudri, obavještava, a on nas obavještava o ovim velikim istinama budućeg svijeta. Dakle, nevjernici nemaju dokaza kojim bi demantovali tvrdnje vjernika o postojanju budućeg svijeta, nego iznose samo sumnje. Najčešća od tih sumnji jeste, kako kaže Allah dželle šanuhu, da oni govore: e idha mitna wa kunna turaba zalika raj'un ba'id. Zar nakon što umremo i postanemo prašina, zaista je to daleko, zaista je to nemoguće. Wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilm in hum illa yadhunnun. Oni govore: ne postoji ništa drugo osim života na ovome svijetu na kome mi živimo i umiremo, i nas uništava samo vrijeme koje prolazi. Zaista oni o tome malo znaju i zaista samo svoje pretpostavke i sumnje iznose. Dalje kaže Allah dželle šanuhu: "Wa qalu a idha kunna izaman rufatan a inna lamub'athuna khalqan jadida. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakbur fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra." Oni govore: zar kada mi truhle kosti postanemo, zar ćemo ponovo biti proživljeni? Kaže Allah dželle šanuhu: reciti njima, budite šta god hoćete, ne samo prah, budite kamenje, željezo, šta god hoćete, i znajte da će vas vratiti, odnosno proživjeti, onaj koji vas je prvi put stvorio. Nakon takvog odgovora kaže Allah dželle šanuhu: fasenuriduna ilejka ruusahum, oni će pogeti svoje glave pred tobom i upitati: metahu, kad će se to desiti? Dakle, najveći argument, dokaz protiv onih koji iznose svoje sumnje u budući svijet jeste upravo ovo. Ako sumnjate da je nemoguće da se čovjek oživi, da bude oživljen posle njegove smrti, pa onda kako prihvatate činjenicu da ga je Allah dželle šanuhu stvorio iz ničega? Ako ga je Allah svemogući stvorio iz ničega, a on je svemoguć, onda je sasvim normalno i logično, jeli po mu'minskoj logici, da će ga ponovo oživjeti i da je to lakše nego stvoriti iz ničega. Oni će tada pogjeti svoje glave, kako kaže Allah dželle šanuhu, ostati bez teksta, ali šejtan ne da mira, pa će onda kazati: metahu, kad će se on desiti? Kad će to već više biti da vidimo taj sudnji dan? Dakle, opet izlažući svoje sumnje, nevjerice u sve to što se tvrdi. Kaže Allah dželle šanuhu: "Kul asa an yakuna qariba." Reci: zaista je on blizu. "Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi." To će biti na dan kada vas on pozove, pa ćete se vi njemu odazvati. "Watadhunnuna in labistum illa qalila." I misliti da niste proveli iz malo vremena
otkako ste umrli. Normalno, to je poznato, je li tako, da za čovjeka vrijeme teče dok je živ na ovome svijetu, kada umre za njega vrijeme prestaje teći. Zato će kad na sudnjem danu, kada budu proživljeni, ljudi pomisliti, kao što kaže Allah dželešanuhu i na drugim mjestima u Kur'anu, da su bili odsutni jaumen au ba'da jaum, jedan dan ili samo jedan dio dana, a prošle su možda stotine hiljada i milioni godina od kako su umrli, jer vrijeme za njih ne teče. Sljedeći od dokaza postojanja budućeg svijeta jeste i mudrost svevišnjeg Allaha dželešanuhu u stvaranju svijeta. Naime, nelogično je, neprihvatljivo za ljudski razum, da je Allah dželešanuhu stvorio sve ovo tako savršeno, tako komplikovano, cijeli kosmos, sva bića u njemu na čelu sa čovjekom kao najdobranijim stvorenjem, i da je sve to tek tako uzalud stvoreno. Allah dželešanuhu kaže: "Efahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un." Zar vi mislite da smo vas mi stvorili bez razloga, igrajući se, i da se nama nećete vratiti? A yahsabu al-insanu an yutraka suda? Zar čovjek misli da će biti prepušten sam sebi, prepušten slučaju? Naprotiv, sve to jeste djelo mudrog svevišnjeg Allaha dželešanuhu i ima svrhu iskušenja čovjeka na ovome svijetu i konačnog obračuna i nagrade ili kazne na budućem. Oni koji ne vjeruju u budući svijet jednostavno omalovažavaju čovjeka i vrijednost samog čovjeka kod njih opada, jer oni vjeruju da je čovjek stvoren tek tako, bez nekog cilja, bez nekog vidnog razloga, i da je sve što trpi od nedaća, od problema, od raznih nezgoda, bolesti i tako dalje, sve zlo koje dolazi bez razloga i koje treba čovjek trpiti. I zato mnogi oduzimaju sebi život jer ne vide svrhu zašto to sve trpi. Ili oni koji se odaju užicima, koji se nađu u boljoj prilici ili tako, prekoračuju svaku mjeru i prave takve zločine i štetu sebi i drugima. Dakle, nevjerovanje u budući svijet neminovno dovodi do opadanja vrijednosti samog čovjeka i do njegovih stramputica i nedjela. Zatim, vjerovati da ne postoji budući svijet znači vjerovati da je svejedno da li je čovjek dobar ili loš, završetak je isti, potpuno isti. Radio dobro ili zlo, bio pošten ili nepošten, radio onako kako odgovara društvu u kome živi ili radio protiv interesa tog društva, na štetu njegovu, završetak je isti. Onda kakvog ima smisla biti dobar i trpjeti sve to i ulagati taj trud ako je rezultat isti sa onim koji to nije tako radio, koji jednostavno se prepustio svojim uživanjima. Dakle, čovjekova narav po svojoj prirodi je čovjek sklon vjeri u budući svijet i tak tim ciklusom se završava, dakle, ta koncepcija života, ne samo na ovom svijetu i na budućem, i uspostavlja konačna pravda i nagrađuje onaj koji je radio dobro, a kažnjava onaj koji je zlo činio. Rekli smo da vjerovati u budući svijet znači vjerovati u sve ono što će se čovjeku desiti nakon njegove smrti. Sada ćemo nešto više kazati o detaljima vjerovanja u ovaj temelj imana. Prvo, vjerujemo u kabursko iskušenje. Naime, znamo da nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio da će svaki čovjek nakon svoje smrti, nakon što se ukopa u kaburu, biti pitan od strane dvojice meleka o svome gospodaru, o svojoj vjeri i o poslaniku. I da će vjernici s lahkoćom odgovoriti da je to Allah, Islam i Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, a da će nevjernici ostati bez teksta, zamucati i govoriti: ne znam, nešto sam govorio, čuo kako drugi govore i rade, pa sam ja tako radio. Interesantno je ovdje spomenuti da se u ovom hadisu upravo tako navodi, da će oni koji su zalutali, koji su griješnici bili, koji su nevjernici bili, upravo tako odgovoriti. A tako jeste stanje, dakle, mnogog broja ljudi u našem životu danas. Zašto se ponašaju ovako ili onako? Zašto ne klanjaju? Zašto? Eto, zato što je tako stanje, takva sredina, tako drugi rade i tako dalje. Tako će i na sudnjem danu, odnosno u kaburu, odgovoriti, i onda će ti isti meleki kažnjavati one koji ne odgovore, a oni koji su odgovorili, vjernici, će već tada početi sa svojim užicima, sa uživanjima u kaburu. Mnogo je hadisa koji govore na tu temu i ne bih puno o njima govorio. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha." Kaže Allah dželešanuhu: "Allah učvršćuje one koji su vjerovali sa postojnim riječima u životu na ovome svijetu
i na ahiretu. Mufessiri, komentatori ovog kuranskog ajeta tumače, dakle kažu da se ovo učvršćenje Allaha Đelešanuhu, potpora vjerniku na budućem svijetu, odnosi na njegov ispit u kaboru. Drugo što smo dužni vjerovati jeste kaburska patnja i kaburski užitci. Allah Đelešanuhu na više mjesta govori o kaburskoj patnji. Naime, kada govori o faraonu i njegovom narodu, kaže فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِمَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ. Allah Đelešanuhu je sačuvao Musa a.s. loših namjera faraona i njegove svite i faraona je zatekla žestoka kazna, dakle kažnjen je potopom, uništen i tako dalje. En naru yu'raduna 'alayha ghudwan wa 'ashiyya. Vatra koju se oni izlažu svako jutro i svaku večer. Wa yawma tuqumu as-sa'atu adkhilu 'ala fir'auna ashadda al-'adab. A kad nastupi sudnji dan, onda ćete uvesti faraona i njegove u još težu, još veću kaznu i patnju. Naime, iz ovih ajeta se jasno vidi da Allah dželešanu govori o dvije patnje, o dvije vrste kazni. O prvoj kazni koja je odma stigla faraona i njegovu svitu kojoj se oni izlažu, vatra kojoj se oni izlažu svakoga jutra i svake večeri, to je ta kaburska patnja, a na sudnjem danu će biti izloženi još većoj, još žešćoj patnji i kazni. Mnogo je isto tako vjerodostojnih hadisa koji govore o tome kako onaj koji je bio vjernik već nakon ispita u kaburu počinje da uživa, da će mu se kabur otvoriti, proširiti, da će u njemu jednostavno biti zelenilo, ruže i tako dalje, i da će na jedan način vidjeti te ljepote koje ga čekaju u džennetu i u tim ljepotama već uživati i iščekivati sa nestrpljenjem moment kada će konačno presuda biti i kada će ući u džennetske odaje. Za razliku od nevjernika koji će biti mučen, tučen, udaran, koji će biti izložen tim patnjama već nakon same smrti i u tom takvom stanju provesti sve do sudnjega dana i do konačnog ulaska u najtežu kaznu, a to je džehennem. Međutim, ako neko upita kakva je to patnja kaburska, kakva je to kazna, ako smo mi u situaciji da ukopamo čovjeka vjernika koji je bio hajirli, za kog to svi svjedoče, pored nevjernika, zločinca, ne znam nija, velikog griješnika i tako dalje, i ako ih nakon 10-20 godina otkopamo, naći ćemo da su njihova tijela potpuno ista, dakle u istom stanju, u istom statusu, kako se onda može govoriti o tome da ovaj uživa, a da je ovaj kažnjen? Prije svega trebamo imati na umu da je ta kazna u berzahu, dakle berzahske naravi, koja je potpuno različita od kazne na ovome svijetu ili kazne na budućem svijetu. Naime, to je povezano sa odnosom između duše i tijela. Mi svi znamo da je Allah Đelešanuhu naše duše stvorio prije tijela, još prilikom stvaranja Adem a.s. i da prvi kontakt između duše i našega tijela jeste u majčinoj utrobi, prilikom udahnuća duše u zametak, i to je ta prva veza, slabija veza između duše i tijela u kojoj se daje akcenat na dušu, odnosno to je ta slabija veza koja tek pomalo naznačava čovjeka kao čovjeka. I znamo koliko je zametak nježan i kako je Allah Đelešanuhu sačuvao u utrobi majke koja ga nosi i koliko treba truda i pažnje provesti da bi se on hajirli doveo na ovaj svijet. Druga faza i drugi vid odnosa između duše i tijela jeste na ovome svijetu, kada se čovjek rađa i tada se daje akcenat na tijelo, a duša samo slijedi čovjeka, odnosno njegovo tijelo. Prema tome, dakle, čovjek trpi bol i ostalo i tako dalje, prije svega fizički na ovome svijetu, a duša je negdje sekundarna, negdje unutra, koja toliko nije ispoljena. Za razliku od treće faze, a to je berzah, u kojem će ta veza između duše i tijela biti opet slabija i tanja, ali se u berzahu akcenat daje na dušu, a ne na tijelo. Tako da se propisi u berzahu odnose na dušu i da se ta kazna kaburska više odnosi na dušu nego na tijelo, iako ona obuhvata i tijelo i dušu, jer je Allah Đelešanuhu svemoguć i ne u stanju da tu bol prenese do svakog atoma eventualno bivšeg ljudskog tijela koji se raspada i koji na nekakav način se nalazi u drugim segmentima, dakle sastojcima i tako dalje. Dakle, u kaburu je akcenat na duši, a tijelo je samo sekundarnog karaktera. I konačna četvrta faza, zadnja, jeste nakon proživljenja, poslije smrti, tada će biti taj spoj između duše i tijela upravo idealan. Tada će se izjednačiti, potpuno izjednačiti duša i tijelo. Dakle, bit će ravnopravni i propisi i kazne i nagrade, užici će se odnositi podjednako na dušu i na tijelo, i to će tek biti potpuni užitak.
odnosno tada će čovjek doživjeti svoj vrhunac, tada će biti potpuni svoj između duše i tijela, između intelekta i fizičke sposobnosti, i tada će biti u stanju da daleko više i bolje uživa, ali isto tako da daleko više i jače osjeća bol i patnju i kaznu. I dakle, ti svi vidovi kontakta i veze između duše i tijela treba da budu na umu čovjeku kada govori i sluša o ovim stvarima, i da je u kaburskom životu, berzahskom životu, dakle, prednost data duši nad tijelom. I može se nama činiti da su oni u istom stanju, ali mi vjerujemo, zaista je to tako, dakle, oni mogu biti jedan do drugog u istom mezarju, dakle, ali su oni po svome statusu zaista daleko, između njih razlika kao što je između nebesa i zemlje, a Allah dželešanuhu je svemoguć i mi to jednostavno vjerujemo zato što je to opisano u jasnim ajetima i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. منه لا روحا ولا جسدا قد جفت عيناه غمضهما والخلي القلب قد رقدا. Treći segment, dio vjerovanja u budući svijet, jeste vjerovati u predznake sudnjega dana. Allah dželle šanuhu kaže: Yes'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, pitaju te o kıyametskom danu, o smaku svijeta, ako mogu tako da kažem. Kul innema ilmuha inda rabbi, kada će to biti, kada će se desiti. Reci, znanje o tome posjeduje samo moj gospodar. La yujalliha li waqtiha illa hu, niko drugi osim njega ne zna kada će nastupiti sudnji dan. Thaqulat fi samawati wal ard, la ta'tikum illa baghta, to će biti težak dan i za nebesa i za zemlju, i on će doći iznenada. Yes'alunaka ka'annaka hafiyun anha, oni tebe pitaju kao da ti znaš nešto o tome. Kul innama ilmuha inda Allahi walakinna aktara nasi la ya'lamun, reci, zaista znanje o tome jeste kod Allaha, ali većina svijeta ne zna. Mnogo je hadisa koji govore o predznacima sudnjega dana, i islamska ulema dijeli predznake na male i velike. Napisano je na našem jeziku već nekoliko dijela na tu temu o malim i velikim predznacima sudnjega dana, i treba ih svakako isčitavati i prepoznavati sve te predznake u našoj svakodnevnici, u našem životu na ovim prostorima. Prvi od predznaka sudnjega dana jeste i sama pojava poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je rekao: Bu'ithtu ana was-sa'atu kahatayn, ja sam poslat, a do sudnjeg dana je ostalo samo ovoliko. Pokazao je, kaže, prstom i srednjim prstom, dakle ukazujući na samo tu malu razliku između ta dva prsta, još je toliko ostalo do sudnjega dana. Zatim mnogi drugi takozvani mali predznaci sudnjega dana, u kojima se govori o tome kako će doći vrijeme kada će se ljudi jednostavno pokvariti, udaljiti od vjere, kada neće poštovati svoje roditelje, kada će nestati povjerenje među ljudima, kada će nestati znanja, kada će se povećati broj ratova, ubijenih, povećati nepravda, kada će se jednostavno povećati dunjalučke blagodati, kada više imetak, novac neće biti interesantan, i tako dalje. Mnogi od tih predznaka su se ostvarili i oni se mogu prepoznati u bolestima života savremenog čovjeka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Idha duyi'atil amana fantazir as-sa'a." Kada nestane povjerenje među ljudima, očekuj sudnji dan. A mi danas znamo koliko su ljudi u krizi kada je u pitanju povjerenje. U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Idha usnidal amru li ghayri ahlihi fantazir as-sa'a." Kada se funkcije, dužnosti povjere onima koji ih ne zaslužuju, očekuj sudnji dan. A danas je to više nego očito, kako ljudi dolaze do položaja štelama, vezama, ne znam nija i tako dalje, konačno na vlast, izborima, ko više ima para, ko više ima šema i sistema i tako dalje, a nije uopće u pitanju ko je stvarno korisniji i ko je vrijedniji. Dakle, većina je, odnosno svi mali predznaci sudnjega dana su se već realizirali. Postoje veliki predznaci sudnjega dana koji tek predstoje, a o kojima govore hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, odnosno pojedini od njih se spominju i u Kur'anu Kerimu. U hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme stoji: "Ittala an-nabiy sallallahu alejhi ve sellem alejna wa nahnu natadhakar." Jedne prilike nam je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a mi smo između sebe govorili. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao: "O čemu to govorite?" A mi odgovorili: "Govorimo o sudnjem danu." Pa je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Zaista sudnji dan neće nastupiti dok ne vidite 10 velikih znakova." Pa je spomenuo duhan, dim, deđal, životinju koja će izići iz zemlje, izlazak sunca sa zapada, silazak Isa, sina Marijemina, Jeđuđ i Međuđ, i tri velike depresije tla ili ulegnuća tla na istoku, na zapadu i na arabijskom poluotoku. Iz ovog hadisa se jasno razumije
da predstoje veliki znaci koji će nagovijestiti propast ovoga svijeta, prestanak funkcionisanja ovih zakonitosti koje su do sada vladale. Prvi od tih znakova na globalnom kosmičkom planu jeste izlazak sunca sa zapada. Šta to znači, kako će se desiti, ne bih o tome puno govorio, mada se i pojedine naučne teorije o svemiru, o stalnom širenju, koje će se naglo završiti sabijanjem i tako dalje, pa će se obrnuti situacija i onda će stvarno sunce doći sa zapada, ali ne bih puno o tome govorio jer to je sve relativno. Uglavnom mi vjerujemo da će se poremetiti ovaj sistem postojeći i da će sunce izaći sa zapada i da će to biti već početak kraja ovoga svijeta. Jedan od tih velikih preznaka jeste i izlazak životinje. Naime, Allah dželešanuhu kaže: وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. I kada se obistine Allahove riječi nad njima, onda ćemo im izvesti životinju iz zemlje koja će im govoriti da ljudi nisu u naše znakove vjerovali. Dakle, Allah dželešanuhu će dati životinju koja će se pojaviti, izići bukvalno iz zemlje, koja će upozoravati ljude da prihvati Allahu dželešanuhu ajeta, njegove znakove i tako dalje. Mi nemamo puno opisa o toj životinji, u sahih hadisima se ne pronosi nešto posebno, ali u svakom slučaju vjerujemo da će Allah dati da iz zemlje iziđe životinja koja će upozoravati ljude da budu vjernici. Zatim Deđal, za kojeg ste vjerovatno svi čuli, o kojem je poprilično znate, ali tako, kao jedno veliko iskušenje ljudima, Deđal, kome će Allah dželešanuhu dati posebnu moć, posebnu mogućnost da će oživljavati mrtve, da će jednostavno biti veoma brz, kretati se, imati veliku vojsku, između ostalog će sa sobom imati svoj džennet i džehennem, odnosno vatru i bašću, i oni koji u njega ne povjeruju, on će im narediti, odnosno zatražiti od njih da ga priznaju i da im podari bašću, džennet taj njegov, ili tako, a ako odbiju da će ih baciti u njegovu vatru, džehennem, pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: slobodno skočite, to će biti džennet, to je bašća kod Allaha dželešanhu, iako je on prikazuje kao vatru. Dakle, ehlu sunne val džema'a vjeruju u ove hadise i sve ove preznake sudnjega dana koji će se desiti, koji su opisani u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Sljedeći od njih jeste nuzulu Isa a.s. Silazak Isa a.s. koji se indirektno spominje u Kur'an Kerimu: innehu la ilmu lisa'a, zaista je on jedan od predznaka sudnjega dana. To se isto tako spominje u sahih hadisima. Mi čvrsto vjerujemo da Allah dželešanuhu nije dozvolio da Isa a.s. bude pogubljen onako kako kršćani tvrde, razapet na križu i tako dalje, od toga nema ništa. Kur'an je kategoričan po tom pitanju: وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, zaista ga oni nisu ubili niti razapeli, nego se to njima učinilo. Da ga je Allah dželešanuhu podigao na nebo i da će ga spustiti kao predznak sudnjega dana. Normalno, Isa a.s. će doći samo kao potvrda istinitosti Islama i Kur'ana i potvrda posljednjeg poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve selleme. On neće doći sa novom vjerom, sa novim zakonom, nego će biti sljedbenik Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Ja'đuđ i Ma'đuđ. U tom vremenu meteža će se pojaviti dva naroda ogromnog broja koji se spominju u Kur'anu Kerimu, suri Al-Kahf, koji će biti tako brojni da kada naiđu na jezero, da će zadnji koji naiđu kazati: kao da je nekada ovdje bilo vode, sve će kompletno jezero popiti, bit će u tolikom broju. Oni su pomagači Deđala i u toj sveopćoj bitki koja predstoji između dobra i zla, koju mnoge vjere ili pripadnici mnogih ideologija i sekti nazivaju Hermagedon, jel tako? Ne znam detalje njihove predstave o Hermagedonu, ali o toj sveopćoj bitci na svijetu u kojoj će pobijediti istina, normalno istina svakog onog koji smatra svoje uvjerenje istinom. Međutim, mi ovdje imamo jasnu predstavu iz sahih hadisa na ovu temu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne povede velika bitka između jevreja i muslimana, u kojoj će biti poraženi jevreji, potpuno poraženi i potučeni, do te mjere da će svaki kamen i svako drvo progovoriti: o Abdullahu, o muslimanu, evo ga ovdje, sakrio se za mene, dođi i ubij ga. Dakle, toliko će se razbjezati da će se sakrivati za drveće i kamenje, a da će Allah dželešanuhu dati da progovori svako drvo izuzev šeđaratul garkad, jedno posebno drvo koje se zove garkad, jevrejsko drvo, koga oni sada sade masovno po Palestini, svugdje, jeli, ali im ni ono neće vrijediti, oni će svi biti pobijeni. Iz ovih hadisa možemo zaključiti ukratko, dakle, da sljedeći od predznaka sudnjega dana, koji jeste na prelazu između malih i velikih, upravo pojava Mehdije, koji će predvoditi tu vojsku muslimansku u bitci protiv jevreja.
što bi značilo da se Jevreji moraju sakupiti na jednom mjestu. I evo, znamo da je 1948. godine tako nepravedno zalimski osnovan Izrael i oni se sakupljaju. Čuli smo o velikim hidžrama Jevreja iz Rusije, iz Etiopije i ostalih zemalja svijeta i tako dalje, koji se tamo sakupljaju, što je već jasan dokaz da se početak tog predznaka počeo realizirati. Međutim, oni treba po hadisu da se svi sakupe tamo, jer će im tamo biti kraj i tu će svi biti potučeni i pobijeni. U toj općoj bitci koju će sa strane muslimana voditi Mehdija, a Jevrejima će priteći u pomoć Deđal, zatim Je'đuđ i Me'đuđ i ostali, a opet Mehdi i muslimanima Isa a.s. Isa a.s. od čijeg će zadaha i pogleda, kako se navodi u hadisima poslanika s.a.v., umirati neprijatelj. I onda će, nakon te velike pogibije, gdje će biti potpuno pobijeni Jevreji, Je'đuđ i Me'đuđ i ostali i tako dalje, jednostavno neugodnim mirisom zamirisati zemlja kompletna od tih tjelesa, leševa i tako dalje, pa će Allah dželešanuhu dati ogromnu kišu koju će saprati zemaljsku kuglu, bukvalno tako, i onda će nastupiti vladavina Isa alejhiselama, koja će potrajati 40, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i nije definisao godina, mjeseci, sedmica, dana i tako dalje. Uglavnom, vladavina Isa a.s. u kojoj će se vratiti sve na svoje, u kojoj će ljudi iskreno obožavati Allaha dželešanuhu i neće grijehe činiti, i Allah će dati veliko, veliko blagostanje kao dokaz i potvrdu da su ljudi u bilo kojim vremenima istinski Allah obožavali i klonili se grijeha, da bi u takvom izobilju i blagodati živjeli. Pa će biti potpuni sklad i mir, da će vuk spavati pored ovaca, a da ih neće dirati, da će kiša noću padati kad se ljudi odmaraju, a danju sunce grijati da mogu da radi, kada će se povećati Allahu beričet, da će od jedne voćke moći da se nahrani nekoliko porodica, od jedne naranđe sam. Postoje opisi voća koje će biti takve naravi i toliko. Navodi se u jednom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da će konjanik s kopljem u ruci moći proći ispod bačene ljuske od naranđe. Znate, kad se naranđa guli, ona bude u polu luku i bačena tako u polu luku, ona će biti toliko visoka da će na konju čovjek s kopljem moći proći ispod nje. Što znači da će se moći, kao što rekao, nekoliko porodica nahraniti od jedne jedine naranđe. Kao dokaz Allaha dželešanuhu ljudima da su radili kako Allah od njih traži, da bi tako blagostanje uvijek i na svakom mjestu bio. Sljedeće što smo dužni vjerovati jeste početak nastupanja budućeg svijeta. Rekao sam, nakon te opće bitke, nakon završetka vladavine Isa alejhi selama i njegove prirodne smrti, ponovo će ljudi početi da se kvare, udaljavaju od vjere, i da će se toliko udaljiti da će potpuno nestati vjernika, da će nestati onih koji će izgovarati la ilaha illallah. Prvo će nestati Kur'ana, pa onda vjernika uopće, i onda će samo na takve ljude koji će se toliko izroditi, odroditi od ljudskih vrijednosti da se uopće neće znati ko je kojeg porijekla, ko je čiji, dakle toliki će nemoral zavladati, da će Allah dželešanuhu samo na takve izliti sve te vidove, sve te strahote nastupanja sudnjega dana. Kada će sunce izići sa zapada, kada će se zapaliti mora ili tako, zvijezde pomiješati, kada će se kaburu ispreturati, kada će zemlja izbaciti svoje nutrina, sve što je u njoj bilo i tako dalje. I svi ti prizori čitajte zadnja sureta Kur'an Kerim u zadnjem džuzu, koji o tome govore kako će biti strahota, dakle nastupanja tog sudnjeg dana i tih detalja, u kojima će dijete koje je tek rođeno osjedjeti za trenutak, za momenat i tako dalje i tako dalje, u momentima kada će svako pomisliti samo na sebe, kada će gledati samo kako sebe da spasi, kada ni majka svoje rođeno dijete neće prepoznavati, odnosno neće imati vremena za njega, gledajući kako će sama sebe da spasi. Normalno, kraj svijeta će se označiti puhanjem u sur od strane Israfila, kako poznajemo iz Kur'ana Kerima i hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a zatim će ponovo puhnuti drugi puta i doći do proživljenja, do buđenja ljudi i ustajanja iz njihovih kaburova. To ustajanje se slikovito prikazuje u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da će izniči iz svojih kaburova kao biljke koje su posijane. Dalje vjerujemo da će Allah dželešanuhu sve ljude sakupiti na jedno mjesto radi obračuna. I to je interesantno, kuranski opisi, često se vraćam na tu stilistiku Kur'ana,
na taj vrhunac u izražaju, u riječitosti kojeg možemo naći u Kur'an i Kerimu kada opisuje to sakupljanje. Kako će se nevjernici i griješnici tjerati kao stada, kao krda, onako gurati grubo, jeli na mjesto presude, a kako će vjernici počašćeno kao zvanične delegacije, jel tako mi vidimo ovdje nekada putem kada prolazi delegacija kako to auta prate, kako se to posebno vodi i tako dalje i tako dalje. Dakle, ta dva potpuno različita prizora kada su u pitanju vjernici i kada su u pitanju nevjernici. Zatim vjerujemo da će Allah dželle šanuhu poravnati ljudska djela. Dakle, da će svakome dati ono što je zaslužio, odnosno da će izravnati račune među ljudima. Kako se navodi u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da će doći ljudi sa brdima dobrih djela, sevapa, pa će onda doći onaj koga je ogovorio pa uzeti svoj hak, onaj kome je ostao dužan pa uzeti svoj hak, onaj koga je nekada udario ili tako dalje, i tako će redom uzimati sve dok jednostavno tih brda ne nestane. Ostaće bez dobrih dijela jer je bio dužan drugim ljudima. Allah će to sve poravnati. Kako stoji u hadisima da će čak izravnati između kad se bole dvije ovce, recimo koja je bila rogata i šukata, kako kažu bez rogova, jel? Da će Allah dželle šanuhu poravnati između njih račune. Dakle, ona koja je imala rogove jače i više udarila onu koja rogova nema. Pa kada nestane dobrih dijela, onda će se od njihovih loših dijela prebacivati na njegova loša dijela i tako će se strmoglaviti sa svojim lošim dijelima u džehennem. Allaha dželle šanuhu molim da ne budemo od takvih, da nas zaštiti takvoga kraja. Dalje, vjerujemo u pravednu presudu Allaha dželle šanuhu svemu tome. Vjerujemo da su meleki pisali sva naša djela i da će Allah dželle šanuhu na najpravedniji način dati presudu i presuditi svakome ono što je zaslužio. Taj moment presude, vaganja dijela, se opisuje u mnogim ajetima i hadisima koji govore o tome da će to biti mučan trenutak za mnoge. Izuzev za one kojima se Allah smilovao, koji će ući u džennet bez hisaba, bez obračuna, kao što su šehidi, kao što su posebno odabrani ljudi koji su to zaslužili kod Allaha dželle šanuhu i tako dalje. A ostali će biti u tom iščekivanju. U danu koji traje 50.000 godina će biti suđenje, sunce će se primaći tako blizu da će biti toliko vrelo, jel tako, da će se ljudi gušiti pojedin u svome znoju od tolike vrućine. Tu su sve prizori patnje i to je jedan vid čišćenja za grijehe koje su počinili vjernici sa imanom koji su preselili, a isto tako vid kazne za one koji su zaslužili kaznu. Allah dželle šanuhu kaže: "Ve nada'u al-mawazin al-qista li-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a." Mi ćemo na sudnjem danu postaviti pravedne terezije, pravedne vage i mjerila, tako da se ni jedan čovjek neće nimalo oštetiti. "Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha." Pa čak kada se radi i o nagradi ili djelu kao zrno gorušice, koliko zrno vrijedno, mi ćemo sa njim doći i njega uvrstiti. "Wa kafa bina hasibin." A zaista smo mi najbolji u obračunu. Interesantno je ovdje spomenuti da mnogi hadisi ukazuju na to da će prvo o čemu će biti pitan čovjek biti upravo njegov namaz. La tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an 'umrihi fima afnah wa an 'ilmihi fima fa'ala fihi wa an malihi ayna iktasabah wa fima anfaqah wa an jismihi fima ibtalah. Čovjek će neprestano stajati na sudnjem danu sve dok ne bude odgovorio na sljedeća pitanja: na svoj život u čemu ga je proveo, o svom znanju, da li je postupao po njemu, o svom metku kako je stekao i u šta potrošio, i o svome tijelu u šta ga je istrošio, u čemu ga je istrošio. Hadisi koji su mnogobrojni govore o ovom momentu, govore o tome kako će taj hisab, taj obračun pred Allahom dželle šanuhu za pojedin, rekao sam, biti bez problema, odnosno uopće neće imati obračuna. Drugi će lahko taj obračun doživjeti jer će im se Allah smilovati jer su bili vjernici i to zaslužili. Mnoge će Allah dželle šanuhu sakriti njihova djela kao što je sakrio njihova loša djela na ovome svijetu jer su oni to zaslužili svojom deređom kod Allaha dželle šanuhu. Zatim zamislite koje će to biti opterećenje, koji vid kazne za one koji budu prozvani javno pred svim ljudima: evo, to je taj koji radio to i to, i njegova loša djela budu izložena. To neće doživjeti vjernicu Allaha dželle šanuhu koje će on zaštititi. Nakon takvog jednog stanja dolazi haud, vrelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vrelo izvor koje se zove vrelom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koje se spominje u mnogobrojnim hadisima koji govori o tome da je to vrelo ogromno, veliko, da je voda izuzetno hladna, pitka, ukusna, lijepa, bistra i tako dalje. Nakon tih patnji i te vreline u kojoj su bili za vrijeme obračuna,
normalno da će ljudi biti potrebni svježine i osvježenja i da će se na tom grelu napojiti ili napiti samo oni koji su istinski sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, dakle iskreni vjernici, a da će se mnogi, kako se navodi u hadisima, od muslimana vratiti, bit će vraćeni, dakle neće moći prići tom vrelu i napojiti se, jer ko se tada napoji sa vrela poslanika sallallahu alejhi ve selleme, on više nikada požedniti neće. Rekao sam da vjerujemo isto tako i u vagu koja se opisuje u Kur'anu i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, o kojoj se govori vaga na kojoj će se vagati djela, dakle koja ima dva tasa. Allah dželle šanuhu će pretvoriti ljudska djela koja su zapisana ili tako u fizičke predmete koji će se stavljati bukvalno na vagu i koji će prevagnuti, dakle dobra ili loša djela. Mi vjerujemo baš ovako kako sam opisao, zato što se to opisuje u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, bez ulaženja u detalje ili eventualno alegoričnog tumačenja i govora o tome da je to samo simbolika i tako dalje. Međutim, vjerodostojni hadisi govore o tome i vjerujemo da će to tako biti i vjerujemo u postojanje te vage kojom će se vagati ljudska djela na sudnjem danu. Sljedeći od detalja vjerovanja u budući svijet jeste vjerovanje u Sirat Čupriju, dakle most koji će biti preko džehennema i kog će proći svi ljudi. Wa in minkum illa wariduha, kaže Allah dželle šanuhu, a svi ćete vi preko njega preći. Normalno, oni koji su bili iskreni vjernici će to brzo uraditi, bezosjetno, jel tako? Oni koji su bili veći griješnici će imati priliku da osjete džehennemske strahote, neki će pasti u džehennem, jel tako, od vjernika i određeno vrijeme proboraviti tamo dok im se Allah ne smiluje, dok ne otplati, odnosno ne odrade svoje grijehe, i onda se vratiti u džennet i tako dalje. U svakom slučaju vjerujemo da će svi ljudi prijeći preko džehennemske čuprije, preko džehennema, i osjetiti tu patnju i vidjeti svoje mjesto da su bili nepokorni, gdje bi i u kakvim kaznama bili u džehennemu. Zatim smo dužni vjerovati u sve opise dženneta i džehennema, sve džennetske ljepote koje se ne mogu porediti ni sa čim u životu na ovome svijetu, i strahote džehennema koje su itekako opisane u Kur'anu Kerimu i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Naime, jedan od načina jačanja imana u budući svijet, vjerovanja u budući svijet i džennet i džehennem, jeste iščitavanje ovih ajeta i hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u kojima se tako slikovito govori o svim detaljima užitaka u džennetu i patnje u džehennemu. Do te mjere da se gotovo na svakoj stranici Kur'ana o tome govori. Nekada Kur'an govori u sadašnjem vremenu. Dakle, govori o stanovnicima dženneta, kako se ponašaju, kako uživaju, kako sjede, kako se naslađuju, a istovremeno kako se kažnjavaju trenutno stanovnici džehennema. Na drugom mjestu se govori u prošlom vremenu, kao da je to već bilo. Na trećem mjestu se govori u budućem vremenu, kako se trebamo pripremati za te ljepote ili čuvati tih strahota itd. Sve su to razni metodi i vidovi pojašnjavanja ovog temelja imana, kako bi oni što lakše ostali u našim pamćenjima i djelovali na naše ponašanje. Na kraju izlaganja o ovom temelju imana bih rekao da je ključno za mu'mina vjernika da bi imao pravu predstavu o svemu ovome o čemu smo govorili, što spada u vjerovanje u budući svijet, da mora da se druži sa Kur'an i Kerimom. Da mora svakoga dana da čita Kur'an, da se upoznaje sa tim detaljima, sa tim istinama, jer je nemoguće vjerovati u nešto što ne poznajemo. Glavni razlog slabe vjere ili nevjerovanja u budući svijet, od strane čak i mnogih muslimana, nažalost, nismo rijetko u situaciji da čujemo muslimane ili muslimanku koji kaže otvoreno, kada se govori o budućem svijetu, o ahiretu, hajde bogati, ko se od otuda vratio. Nažalost, još i danas ćete čuti od ljudi koji dolaze u džamiju, od vjernica koje su vjernice od svoga rođenja i tako dalje, što govori o nepoznavanju ove tematike i jednostavno o toj običajnoj vjeri od koje će Allah zna biti malo koristi. Zato smo dužni da se družimo sa Kur'anom, da upoznajemo sve ove detalje i temelje, da se ponašamo kako se ponašao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i njegovi ashabi, i dobri mu'mini vjernici i do današnjih dana kada sami uče u Kur'anu o tim ljepotama u džennetu, stalno u suzama mole Allahu dželle šanuhu da im podari te ljepote, a kada ajeta govori o strahotama džehennemskim, oni odmah trenutno traže utočište kod Allaha dželle šanuhu i zaštitu od tih patnji i džehennema na kraju. Ja sam bio svjedok, dakle, ljudi s kojima sam klanjao u jednom safu, koji kada čuju imama kako uči ajeta o džennetu, dovu čine odmah u namazu, ili strepe i drhte u plaću od straha od džehennemskih patnji koje opisuju dotični ajeti koje imam sa lijepim glasom uči, odnosno isto tako sa suzama u očima, pogotovo u haremu mekanskom.
Zato molim Allaha Đelešanuhu da nam podari snage da se družimo sa Kur'anom, da na takav način ojačamo svoj iman, svoju vjeru u budući svijet i spoznamo sve ove detalje koji će sigurno imati pozitivan utjecaj na naše ponašanje u ovom svjetskom životu. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammad. أبصرت أرضي تحت أقدام الغزاة أرعدت بالثأر روحي واغتلى فيها نظا كلما Studio Sebin Zenica vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučnog edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama.